Poštovani gledatelji, dobar večer, vi pratite ovu tjednu emisiju 1 na 1. U Hrvatskoj trenutno ima nešto više od 150 političkih stranaka, a ima li na političkom nebu mjesta za još jednu, doznaćemo večeras uz gosta koji je dopredsjednik novo osnovane stranke Moderna demokratska snaga. Gospar Petar Vuletić, dobar večer. Dobar večer, živjeli. Znamo vas iz Županijske skupštine, znamo da ste čest govornik tamo, znamo vas zato što ste bivši član HSP-a doktora Ante Starčevića, međutim, neke stvari očito ne znamo. Novo osnovana stranka, ali prije svega vi nam se predstavite. Dakle, što je bitno znati? Pa evo, dobro ste otprilike. Dakle, ja sad obnašam dužnost vijećnika u Dubrovačko-neretvanskoj županiji sa koje sam izabran sa liste Domoljubne koalicije u prošlom mandatu. U pretprošlom mandatu bio sam vijećnik u općinskom vijeću Župe Dubrovačke. I evo, u politici sam skoro 20 godina, više od 20 godina. Zašto politika? Manje, više, čitavih 20 pravaštvo. Godina, čini se da vas je nešto onda privuklo i zadržalo. Pa je, gledajte, iza Domovinskog rata, kad se faktički smo se odlijepili od one bivše Jugoslavije, ono što danas možete napraviti i promijeniti u društvu je zapravo politika. Teško je danas... Je li to zapravo moguće? Puno ljudi to kaže onako preduhovljeno, možete nešto promijeniti, ali je li to tako? Evo, vi ste vijećnik, aktivni ste u politici, rekli ste i sami 20 godina. Jeste li uspjeli nešto promijeniti? Može se promijeniti. Dakle, u politici imate više nivoa. Jedan je lokalni gdje možete promijeniti nekakve komunalne stvari. Dakle, možete mijenjati i utjecati na uvjete života, kvalitetu života u vašem mjestu, do nekakvih visokih instanci do kojih ja još nisam došao, možda ću jednog dana. Znači imate ambicije, jednog... možda za predsjednika ili nešto? Ne. Ne. Nema. Zašto ne bi to ne? Nikad htio. Pa ne znam, ja sam obiteljski čovjek i ne bi se toliko volio izdvojiti sredine u kojoj živim. Prevelika bi to žrtva bila. Je. Međutim, ipak ste vjerojatno stekli neku popularnost. I Županijska skupština je tu, govoriti za govornicom sigurno nije lako. Kako to podnosite? Pa dobro, u lokalu se može stvarno... Meni je to jedan, zato i jesam u politici, da se u lokalu ipak nešto događa. Ovaj dio koji smo malo prije spomenuli, a to je jedna visoka i veća politika, mene interesira do te razine da uistinu promijenimo generalno neke stvari, jer one se slijevaju na tu razinu. Ali da bi danas sutra bio negdje u toj visokoj politici, vjerojatno ne bi. Ali utjecati na nju možete i sa niže razine. To je na onaj način kako politika zapravo treba djelovati. Iako i za ovako male sredine kao što je evo Dubrovnik, odnosno Župa Dubrovačka u vašoj situaciji. Da, točno. Na koji način, ako govorimo na primjer evo jedna općina Župa Dubrovačka, na koji način vi onda možete utjecati? Treba li vam ipak neka ekipa ljudi ili vi sami možete biti taj individualac koji će nešto pokrenuti? Individualac će jako teško nešto pokrenuti, bez ekipe ne možete napraviti ništa. Mi u Župi Dubrovačkoj imamo jednu dosta lijepu, dosta dobru kvalitetnu ekipu. Cirka stotinjak ljudi smo imali, mislim da ćemo sad u ovom prelazu koji smo napravili iz ove pravačke opcije sigurno imati nekakvog malog josipanja, ali jedna kontinuirana ekipa koja se vuče dugo, dugo godina, pogotovo ovih zadnjih par godina gdje smo afirmirali dosta mladih, jeli? Mislim da bez te ekipe ne možete napraviti ništa. Pojedinac ne može napraviti ništa. To danas vidite u politici kad se pojedinac izdvoji i kaže ja mogu, pa onda na kraju ne napravi ništa. Bez ekipe mislim da se ne može ništa napraviti. Da. Evo, djelomično ste nam već odgovorili na neka tu pitanja. Dakle, osnovan je ogranak Župa Dubrovačka za Modernu demokratsku snagu. Što je točno Moderna demokratska snaga? Gledajte, ogranak Župa Dubrovačka nije još osnovan. Aha. On će biti prvi, vjerojatno sljedeći tjedan. Da, informirat ćemo javnost o tome i onda ćemo faktički znati nešto više. Što je Moderna demokratska snaga i zašto je ona nastala? To je ono što vas zanima. Pa gledajte, mi smo kroz ovu pravačku opciju u kojoj smo bili zapravo htjeli napraviti nekakve promjene prvenstveno unutar stranke. To nije bilo jednostavno, borili smo se dugo. Dakle, bilo je to ipak neko nezadovoljstvo određeno? Naravno, bilo je puno nezadovoljstva, ali što smo htjeli? Htjeli smo na neki način napraviti promjene unutar stranke, da ona postane demokratična do te mjere da mi možemo predlagati i donositi nekakve odluke. Međutim, to nije išlo tako. Pa smo, išli smo pomalo, iz početka je bilo nekakvih uvjerenja, ajde, bit će to, jel? Ali jednostavno, prolazili su dani, mjeseci i mi smo trošili vrijeme na unutarstranačke nekakve sukobe i prepirke, da li nešto treba ili ne treba. Stranka funkcionira na način da se odluke manje više donesu negdje, u samom vrhu, i onda se prezentiraju na nižu razinu. Jedan put je jedan od naših vođa ovako rekao, kaže
Pa mi ovdje kreiramo politiku, a vi je na nižim razinama provodite. Mi smo htjeli napraviti nešto potpuno drugačije. Da se politika kreira iz jednog nižeg nivoa. Dakle, da vi na podružnicama gradskim, općinskim, ne znam, jeli, županijskim, donosite nekakve odluke koje ćete usuglasiti sa vašim članstvom i onda ih nositi na veće razine. To je nekako utopija, idealna situacija. Ali to mora biti tako, drugačije neće funkcionirati. Jer ne znam zašto smo se onda riješili partijskog sistema. A je li onda on mi samim time izazivamo osnivanje još više ovako manjih lokalnih stranaka? Je li onda te globalne, te velike stranke padaju u zaborav? Ma neće velike stranke pasti u zaborav. To je iluzija. Dakle, od ovih manjih stranaka neke će uspjeti, neke neće. To je samo koje će se držati čisto ono kako krenu. Evo sad vi vidite recimo da sad u zadnje vrijeme imate par malih stranaka koje imaju nekakav uzat, nekakvu afirmaciju. Recimo Most koji napravi izvršno, koji je postao treća politička opcija u Republici Hrvatskoj, napravio nešto. Pa imate sa Živim zidom situaciju koji po meni nema nikakvu perspektivu. On po meni nema nikakvu perspektivu. I tako stranke... Ubili su negdje u to jedno područje koje, sa kojim se zapravo puno ljudi može poistovjetiti. Dakle, ljudi koji izbacuju iz kuća, općenito neka obiteljska tragedija i slično. Evo, vidimo da se događaju određene nestabilnosti. Spomenula sam na samom početku, Hrvatska ima preko 150 stranaka. Imam neka imena određenih stranaka koja vjerojatno naši gledatelji uopće nikad nisu ni čuli. Stranka običnih ljudi, Domovina, Modeli altruizma u politici, Hrvatska stranka ovršenika, Budnica HR, Hrvatska obrtnička stranka, možda neki jesu čuli, i Moje malo Međimurje, itd. Dakle, po čemu bi onda Modes bio drugačiji? A Modes je potpuno drugačiji od njih. Te stranke prvenstveno nemaju svjetonazora. One nemaju odredište gdje su. Je li svjetonazor najbitniji za stranku? Pa jako je važan. Vi se morate odrediti. Zašto danas Živi zid? On nema ništa. On ne zna li lijevo ili desno. Pa i Most će imati tu problema. On se tek sad malo stabilizirao. U onom prošlom sazivu koji je trajao jako kratko, Modes je potpuno drugačiji od njih. Po čemu je drugačiji? Evo, znamo, svjesni smo toga da je zapravo to desna stranka, ili tako? Je. Jasno je to zbog toga što većina zapravo članstva proistekla iz bivšeg HSP-a dr. Ante Starčevića. Ko su još članovi i koja su vaša otprilike ta uvjerenja, svjetonazor? Gledajte, istina je da je u ovom samom početku stranka faktički iznastala iz članova koji su se prelili iz HSP-a Ante Starčevića. Međutim, nakon samog formiranja, nama su pristupili ljudi koji su bili potpuno apolitični. To je vrlo interesantno. Je? Koji se nikad nisu bavili politikom. Vidjeli su u nama nešto. Je? Što napraviti, odnosno na koji način mi želimo prezentirati javnosti Modes, kako vi kažete, da budemo drugačiji od ostalih? Jer zašto smo drugačiji od ostalih? Pa upravo iz ovih nekih stvari koje sam vam rekao na početku, dakle, stvari odlučivanja demokratičnosti unutar stranke. Da smo mi to ostvarili tamo, vjerojatno nikad od tamo ne bi otišli. Da smo uspjeli dovesti struku u politiku, vjerojatno ne bi nikad od tamo otišli. Ali to su stvari koje su tada bile nemoguće. Jednostavno su vam vrata zatvorena i ne možete to napraviti. I onda ćemo to integrirati naprijed kroz Modes. Ali imamo jako puno HSP-a. Imamo HSP dr. Ante Starčević, bio i autohtoni, konzervativna stranka. Što se događa s tim? Mi smo pobjegli iz tog naziva, jer nekako držimo da se dr. Ante Starčević prostituira u političke svrhe. To je užas. S druge strane, pravaši su, odnosno u javnosti je nekakva percepcija da su pravaši toliko desno, pa ih nažive ustašama. To je isto katastrofa. A Starčević nema veze s ustašama. Pa on je na koncu konca bio liberal, kad bi pogledali, ako ste ga čitali. A što ste onda vi? Kažete i sami da ste Starčevićevci. Tako je barem bilo na predstavljenim medijima. Da, mi onaj, na neki način još uvijek baštinimo njegov nauk. Ono što je on govorio, smatramo da je dobro. Dakle, ono za što se on zalagao je bogoljublje, domoljublje, čovjekoljublje. Mi još uvijek to držimo i nećemo od toga nikad odustati. A ono što nas još čini desnima, imamo mi tu i nekih lijevih stvari. Gdje nas nazivaju da smo ljevaci. Pa ne znam, mi ste pročitali u medijima kad je naš predsjednik Rudolf Dvorski predstavio socijalni program, onda su rekli da mi nismo pravaši. Jel? Zato što smo zagovarali, ne znam, socijalno obiteljsko poduzetništvo ili naš program koji smo i napravili, kasnije ćemo nešto o njemu možda i reći, jer rekli su, pa vi niste uopće pravaši. Jer oni smatraju da neko ko ne pripada
odnosno ne drži te nekakve smjernice koje je neko napisao, nisu pravaši. Jeste li onda zato vi ta moderna stranka? Pa zato smo moderni, da. Mi želimo biti moderna desnica, želimo stvari raščlanjivati i rješavati ih sa strukom. Ja. To je bitna stvar. Ja. Što bi tu još bilo? Ako govorimo, na primjer, o svjetonazoru, ono što je sada aktualno, pogotovo u medijima, je, evo recimo, abortus. Koje je vaše mišljenje o abortusu? Gledajte, abortusu bi mi... Zabraniti ili ne? A gledajte, abortusu, tu reći da i ne jako teško, sa jednom riječju, ali razgovarati o njemu mogli bi možda potrošiti cijelu emisiju. Naravno, jednu abortusu. Mi u Modesu držimo prvenstveno da život nas ne začeće. To je naš stav, a vjerujem i stavi medicine. Druga stvar... U medicini su zapravo jako podijeljeni na mišljenje. Pa jesu. U tome i je stvar, u tome i je poanta. Zato se društvo i jest tako podijelio. Ali evo, dakle, vaše mišljenje za češće. Dijele se dakle, upravo na ove koji jesu za abortus i oni koji nisu za abortus. Dakle, oni koji ga podržavaju reće da život nastaje rođenjem, a ovi drugi koji ga ne podržavaju reće da nastaje začećem i tu zapravo je i cijeli problem. Ali Ako kažete začećem, dakle, zabranili biste abortus? Pa mi nismo načelno niti raspravili u Modesu o ovoj temi i vjerojatno ćemo oni raspraviti i donijeti nekakvu generalnu odluku. Ja ću vam reći moje osobno mišljenje, osobni stav, da ne bi u potpunosti zabranio abortus. Ima tu puno neriješenih pitanja. A ko bi onda odlučivao o tome? Bili odlučivana majka ili bi odlučivane... A uvijek treba odlučivati majka, tu treba biti vrlo jasan. To je jedno moderno mišljenje, izuzetno moderno mišljenje s obzirom na... Na činjenicu da ste sami rekli da sve počinje od začeća. Ma je, ali gledajte, a ko bi se drugi trebao pitati osim majke? Evo, kažu Bog. Da, ali sad recite još jednu situaciju. Kad imate začeće koje je nastalo iz nekog silovanja, na primjer, kako bi tu riješili stvar? Da li bi opravdali majku koja hoće napraviti abortus? Evo, u tome i nestaju podjele. Upravo zato, drago mi da smo... Kada imate situaciju da se unaprijed vidio da trudnoća neće ići dobrim smjerom. Da li bi napravili abortus? A vjerovatno bi. Naravno, kao 99%. Da, ali uvijek to mora biti odluka majke, to je prva stvar. Naravno da ćemo mi u Modesu ići u tom smjeru i promišljati da se to dovede na jednu minimalnu mjeru. Svakako ćemo se zalagati i upirati na to da se ne dogodi da abortus sutra postane sredstvo kontracepcije. To bi bilo užasno. I nadam se da se to neće dogoditi. Da, nadamo se svi skupa. Ali u nekakvim okolnostima, abortus je nekakva stvar koja će se vjerojatno morati dalje događati. Uvijek se događa se u budućnosti. I ne možete ga zabraniti. Ništa vi niste postigli zabranjivanje. Možemo jedino potaknuti ilegalno, ali to je naravno jedna jako duga općina tema. Ako govorimo o svjetonazoru, naravno, tu je ono jedno pitanje koje se jako dugo vodi kroz naše medije. Vjeronauk u školama. Za ili protiv? Za. Za vjeronauk u školama. Ali to je izborni predmet. Dakle, vjeronauk u školama je izborni predmet. Mi nismo protiv vjeronauka, dapače. Međutim, izborni predmet i svakom ostaje na volji hoće li ići na vjeronauk ili će ići na nešto drugo, etiku ili neće ići ni jedno ni drugo. Zanimljivo razmišljanje. Pa zar nije tako? Istospolni brakovi, protiv. Definitivno smo protiv istospolnih brakova. A zajednice? Ne znam, znate zašto smo protiv istospolnih brakova? Zašto su oni to ime brak uopće uzeli? Zato sam preoblikovala pitanje i pitala za zajednicu. Dakle, ako ste protiv brakova, što kažete na zajednicu? Pa neka žive, ko im brani. Dobro. A što se tiče Thompsona kao jednog izvođača, biste li ga zabranili ili ne? Nikad ga ne bi zabranio. Dakle, ne slažete se s onima koji smatraju njegove pjesme neprihvatljivima, politički? Ma njegove pjesme uopće nisu neprihvatljive, dapače, nikad ga ne bi zabranili. Dobro. Evo, razjasnili smo samo jedan mali dijelić vašeg svjetonazora. Razumije se da nova ste stranka, imate jako puno, dosta zanimljivih ideja. Jedna od njih je to da želite smanjiti siromaštvo. Zatim ste rekli da želite vratiti prava profesorima, odnosno njih malo nekako ojačati, ajmo, možemo se tako izraziti, dakle vratiti im nekako dostojanstvo. Sve su to zanimljive teme i to su zapravo neke ideje koje su se provlačile kroz predizborne kampanje drugih stranaka. Ali na koji način to napraviti? Ma gledajte, prvo treba postaviti što je danas uopće siromaštvo.
Nekad prije je to bilo neko ko je gladan kruha, jer je bio siromah. Što je danas siromah? Pogledajte, recimo, mi danas imamo situaciju da je potrošačka košarica u Hrvatskoj koliko? Nekdje što više od 6.500 kuna. A prosječna plaća je negdje 5.500-5.600. I u tu prosječnu plaću vam spada nekih 60% zaposlenih. S tim da tu treba naravno računati oni koji imaju visoke, astronomske visoke plaće i oni tu ulaze. Tako da taj prosjek puno, puno manji. I on je sigurno ispod trećine košarice. I sad je jedno pitanje kako ti ljudi žive. Jesu li oni siromasi? Nisu ili jesu? Pa neko će reći nisu, ali sigurno teško žive. I jesu li siromasi samo ovi koji jedu u pučkim kuhinjama i koji nemaju krov nad glavom? Pa mi smo jednostavno u Modesu raspravljali i zadužili neke ljude da naprave program. Pa tu su nas isto prozvali da mi nismo pravaši, da smo mi lijevi. Jer se bavimo socijalnom politikom. Je. To je najlijevije. Ne može biti lijevije. Je. Zato ste se vi ogradili. Nazvali se i modernima i demokratskim. Točno. Ali što smo mi htjeli napraviti? Mi smo htjeli napraviti po uzoru na neke europske zemlje da imamo određeni zajamčeni dohodak po članu obitelji. Država to može napraviti. A koliko je to izvedivo u Hrvatskoj? Ma naravno da je izvedivo. Pazite, oni će vam odmah reći nemamo za to novaca. Ali novci se mogu izvući iz nekih drugih stvari, neke stvari treba ukinuti. Pa vi u Hrvatskoj imate gomilu agencija. Agencija za plinove, agencija za zrak. Pa milijun agencija ima. Tu se troši ogromni novci, veliki resursi. Zašto mi jednostavno ne povučemo te novce i utrošimo ih ovdje? A ove stvari o mjerenju zraka i ove što rade agencije, pa tu 80% mogu raditi ministarstva. Sve te iste agencije naravno imaju svoje zaposlene. Ne bi li se onda potaknuli jedan val većeg broja nezaposlenih? Ne bi. Pazite, u tim agencijama nema puno zaposlenih. Oni samo vuku velike novce iz proračuna, a zaposlenih je malo. Oni se mogu integrirati, dobar dio tih ljudi se može integrirati u ministarstvo i tamo odrađivati taj dio posla, već imaju iskustvo. Ali to je užasno koliko se to novce troši. Druga stvar koja je vrlo važna u Hrvatskoj, a to je stavljanje resursa u upotrebu. Dakle, mi imamo otoke, more, vodu. Ništa se ne koristi. Šume. Pa pazite, mi imate situaciju sad, ne znam, evo vidjeli ste u medijima. Dakle, nismo ništa sagradili. Ali onda, zar onda ne bismo uništili prirodu ako bismo sagradili sve na svakom predijelu? Ne izgraditi, ne mislim samo izgraditi. Dakle, vi vodu možete danas koristiti i jednostavno profitirati. Pa mi smo bogati vodom, kvalitetnu vodu imamo. A danas da napraviti punionicu, milijardu dokumenata. I nikako ne možete dobiti. To je užas. Dakle, administracija. Administracija nas ubija. S druge strane, imate, sad ste u medijima, vi ste objavili neki dan, Abramović je bio sa jahtom kod, u Župskoj vali, kod Supetra, ali tako bio, tamo 2 mjeseca i iznenadio sam se kad sam pročitao u medijima da nije platio ništa. Da je to bilo gratis. Kome je on to platio? Gratis. Pa mi to trebamo naplatiti. Mi te naše prirodne ljepote moramo naplatiti. Naravno, to treba uputiti. Naše šume stoje zapuštene, mi to uopće ne koristimo. Mi uopće ne koristimo naše šume. Jako malo. 10%. Što biste koristili šuma, na primjer? Pa to je industrija. Uništavanje šuma? Pa nije to uništavanje šuma. A kako dobijete papir? To je održavanje šuma. Vi možete, kad bi imali drvne industrije gore po Slavoniji gdje treba imati, vi možete održavati šumu s time. Dakle, znaju se koja se stabla režu i koja idu, pa se pošumljava i tako dalje. A sve su šume džungle. Kod nas su šume džungle, dođe do požara. To su sve, ajmo reći, neke nacionalne ideje. Naravno, na dubrovačkom području nemamo baš tako puno šuma koje bismo mogli iskoristiti za takvu vrstu industrije. Zapravo se mi najviše baziramo na turizmu. Koje biste vi probleme, na koje biste probleme zapravo ukazali na području, evo, Dubrovnika ili ako ćemo šire malo županije? Probleme zašto se, na primjer, Modes, zašto se, ne mora biti nužno turizam, pa, zašto se Modes, na primjer, zalaže? U Dubrovniku je katastrofalan promet u turističkoj sezoni, tu imamo grdnih problema, kruzeri koji su nam uništili potpuno svi destinaciju. Vi imate sad situaciju da se Venecija digla protiv ovakvog vida turizma. Ja mislim da bi Dubrovčani trebali odlučiti o tome da li nama trebaju kruzeri ili ne trebaju. Ukinuli biste ih skroz ili biste ih smanjili? Možda bi ih na neki način
na neki način doveo u nekakvu pristojnu mjeru koju grad može primiti ili progutati. A što se sada događa? Tri kruzera vi vidite u Gružu i vi ne možete doći u grad nikako. Nemate mogućnost. Ograničiti broj možda ljudi. Sad se oni ljudi, muče, hoće praviti promet ovako i onako. Pa neka pođu na Srč pa vide što se u tom momentu događa. Ideja gospodina Vlahušića to da se ograniči broj ljudi koji ulaze u povijesnu gradsku jezgru. Što mislite o tome? A što će ih ostaviti ispred zidina da stoji? Ne, nego bi polakše ulazili, možda bi se čak i predomislili po pitanju ulaska u povijesnu gradsku jezgru. Vlahušić vjerojatno misli ako će on ulaziti polako da će ih stati više. Neće ih stati više, isto ih je tu. Dakle, problem se rješava na tom kruzeru. On ne smije tu doći. Ne možete danas primiti tri kruzera. To je cijela priča. Treba im napraviti raspored. Kad to mogu je to, dolaziti. Dakle, rasporediti. Naravno, treba, to je jedan problem. Ne samo rasporediti, nego ih reducirati. Previše ih je. Koliko imamo novaca ući od njih? To treba vidjeti. Jedna određena skupina, vjerojatno, dobro profitira od tih kruzera. I grad nešto od njih zaradi. To je sve činjenica. Ali je previše, uništili smo destinaciju. Već smo je sad uništili. I onda imate elitne goste koji dolaze u Dubrovnik i koji su potrošači, oni će vam pobjeći. To je jednostavnost. I što smo na kraju dobili? Ništa. Nezadovoljne građane, je li tako? Niste ništa riješili. Spomenuli ste ranije promet kao jedan od baznih problema. Mm-hmm. Na koji ga način onda riješite? Ma gledajte, ovo što se do sad radilo po gradu Dubrovniku po pitanju prometa su se nekakva ambulantna rješenja, neko ispitivanje, testiranje. Ništa se tu kvalitetnog nije značajno napravilo. Ne možemo sad sve kritizirati pa ćemo reći da ne valja ništa. Recimo, kružni tok tamo na Solskoj bazi se radio dva ili tri puta. Ne znam, niko odgovarao što ga prvi put nije napravio dobro, ali on je na koncu pokazao pravo rješenje. Dakle, on je tamo, po meni, dobro pozicioniran i ima svoju svrhu i napravio nekakav učinak. Ilina Glavica je isto napravila nekakvog učinka. Ne može se reći da ima potpuni promašaj. Ali tu promašaja ima. I to je jako puno. Radila se nekako isto po meni, bez da se pitalo struku. Puno je promašaja. Ja ću navesti točno koje. Dakle, imamo tu ulicu Pera Vakića, to je ova gore uzbrdo koja ide prema petlji. Tu imate i danas pretršavanje. Dvije autobusne stanice, jedna nasuprot druge i nema niti pješačkog prelaza, niti pothodnika. Ali to su stvari koje su već napravljene. Kako onda da mi to sad riješimo? Da ponovno napravimo sve te pazite, stvari? Pazite, onaj se pothodnik gore može napraviti ili nathodnik, nije važno. To su rješenja koja se uopće u Dubrovniku ne koriste. Posjetio sasvim normalno. Ja sam bio puno puta u Engleskoj, oni masovno to rade gore i onda vam sa čeličnom žicom ili rešetkama zatvore potpuno cestu tako da pješak uopće nije ni u mogućnosti doći na prometnicu. Dakle, morate u prometu je osnovna stvar rješavanje pješaka. Pješake morate staviti ili dole ispod zemlje ili gore. Oni ne smiješ po cesti. I neko misli će riješiti problem sa pješačkim prelazom. Pa pješački su riskantni, pa vidite, svako malo negdje nekoga... Pogotovo na magistrali gdje su zapravo i nedopušteni. Negdje malo nekoga negdje pukne auto i sad šta, sad sam vidio neki dan ideju na Facebooku od zamjenika gradonačelnika koji hoće piturati ove pješačke prelaze u nekakve boje pa da bi bili uočljivi. Ja sam mu napisao tamo da je to meni kičasto i da bi ja najradije stavio led, onu rasvjetu koja već i je, koja se vidi dobro po danu i koja je 16 za vidjeti na kraju krajeva sukladna prometnim pravilima. Ne znam kako će, to nisam to nigdje vidio, što je biti malo tako šareno i hoće li se buniti. Šareno je zapravo teško, to smo doznali kad smo i sami radili tu priču jer smije biti samo žuta boja, ali evo, dakle ne slažete se sa takvim nekim idejama. Ma, ne mislite da je to naopredno ili malo da bi razveselilo zbog djece koja prolaze tuda? Ma treba njih razveseliti negdje drugo, tamo u dvorištu. Ne da ih što razveseljavati tu na pješačkom prelazu. Lijepo je da su oni svugdje veseli, ali ne tu na pješačkom prelazu. Zna se kako se to radi. To treba prepustiti struci i napraviti onako kako se. Evo, Župa Dubrovačka, ajmo se malo fokusirati baš na to područje. Mm-hmm. Kako tamo riješite prometne čepove? Promet u Župi Dubrovačkoj je vrlo jednostavan za riješiti. I on uopće nije toliko problematičan. Taj čvor Srebreno tamo. To vidite one kolone, kad se ide za aerodrom, to je katastrofa. Pa ne znate šta je gore, je li kad semafor radi ili kad ne radi. Kad ne radi, onda ovi nekako prođu, a kad radi, šta smo onda napravili? Onda ovi župe ne mogu doći u Srebreno ni obratno nikako. I tu su problemi. Tamo postoji vrlo jednostavno rješenje, ali opet treba raditi po struci. Znači, prvo treba maknuti pješake. Sad će vam se tamo, ove godine već ide natječaj, već je išao natječaj, mislim, za izgradnju dva skretača na ovom dijelu glavne ceste. I po meni je opet
treća, četvrta investicija na tom čvoru koja neće opet dati rezultata. Jer će opet pješaci ostati gore. Dakle, prvo treba pješake maknuti ispod ceste. To je prva stvar. I to tamo se vrlo jednostavno riješi. Ako nećete kopati, stavite gore konstrukciju čeličnu i to se montira, ono što izgradi se negdje drugo i tu se donese. Jako često u Župi Dubrovačkoj pogotovo kažu da su problem imovinsko-pravni odnosi, da zbog toga nema dovoljno mjesta za proširiti prometnicu i slično. A svi mi znamo da to nije tako. Znači, tamo imate situaciju da se izgradi onaj centar, famozni centar tamo koji nije tamo smio biti. I to mi svi znamo da on tamo nije smio biti. On je trebao biti u Čivači, tamo je njegovo mjesto. A onaj dio tamo je bilo privatno vlasništvo. Privatnik je htio prodati zemljište, zašto ga općina nije kupila? Pa napravila tu centar mjesta. Pa napravila nešto, pa bi imala i nekakvog prostora manevarskog za promet, ali bi na kraju krajeva i riješila nekakve stvari koje općina Župa više teško da će riješiti. Ja sam bio vijećnik u općinskom vijeću, jednom sam pitao gdje će biti autobusni kolodvor, oni su se mi smijali. Kakav autobusni kolodvor? Kao šta će nam autobusni kolodvor? Ali već je sad došlo vrijeme da će vam trebati. Pa danas sutra će možda općina Župa Dubrovačka postati jedan mali gradić. Mislim, možeš biti općina i dalje. Grad će se gdje širiti? Širit će se na Župu. Nema se gdje širiti. Hoće ići u geto, u Mukošicu? Neće. To su sve dosta zanimljive ideje. Što se s njima, jeste li ih vi izložili u svojoj prethodnoj stranci i na koji način su reagirali? Jesmo, izlagali smo mi sve te probleme. Međutim, ako niste u vlasti, ne možete to realizirati. To vam je tako. Možete vi iz oporbe to malo. I onda ako se njima nešto svidi, oni to uzmu. Ako im se ne svidi, sad sa Modesom onda promijeniti? Pa Modes će ući u vlast. U vlasti se stvari mijenjaju. A na koji način će ući u vlast? I pa evo, na ovakav način da ćemo uz pomoć vas i medija doprijeti do javnosti. U Modes ćemo... Ako se svidite javnosti, naravno, onda će vam se pritvoriti. Već smo se mi svidili javnosti. Mislite, koliko imate? Pogledajte, recimo, Zadar koji je stvarno jak, mi smo ovdje tek počeli, moramo biti realni. Mi smo ovdje počeli, ali Zadar je poprilično jak. Oni već sad su negdje na 18%. Dakle, vlast bez njih u Zadru je nemoguća. To je već danas pokazatelj. A što će biti još za 6 mjeseci, to je pitanje. Ali u Dubrovniku imamo HDZ, imamo HNS, SDP koji je onako malo izgubio na popularnosti, ali imamo Dustru gdje je pošlo jako puno mladih ljudi. Je li vam onda Dustra konkurencija, ne po svjetonazoru, već po upravo tim mladim ljudima? Možete li vi privući te mlade ljude? Biće nam konkurencija, vjerojatno. I mi njima isto. Mislite da se možete, evo u srpnju ste osnovani. Možemo, konkretno, pa pazite, oni su nastali do lokalnih 5-6... izbora je manje od godinu Dustra dana. Dustra vam je nastala od 5-6 ljudi koji su pobjegli iz HSS-a, je li tako? Tako je. 5-6 ljudi, ali su iskoristili poziciju. Vrlo mudro, kvalitetno, poštiva. Ušli su unutra i brade nekakve promjene, čovjek se trudi. Je li računate na to da će vam možda neki ljudi iz Dustre preći kod vas u Modes ili? Ne vjerujem. A onda ćete ispolitizirati sve mlade ljude u gradu Dubrovniku, odnosno u Dubrovačko-neretvanskoj županiji? Ma nećemo. Neće vam puno mladih u politiku, nažalost. Baš mladih. A tko nam, na kome nam onda ostaje zapravo budućnost? Pa trebalo bi ostati na mladima, ali kad oni danas promatraju kako to sve skupa izgleda i kad oni dođu i kad vide cijelo to društvo i kako to funkcionira, oni vam pobjegnu. Tko su točno članovi, evo, ako kažete da mladih baš i nema tako puno? Tko su sada onda članovi Modesa, evo, na Dubrovačko-neretvanskom području? Pa kod nas su to, ima tu dosta mladih ljudi, budimo realni, ali mi, rekao sam na početku, okupljamo stručne ljude i to nam je cilj, dakle nije nam cilj nabombat veliki broj članova, a onda na koncu kad neke takve stranke izađu na izbore pa imaju manje glasova nego članova. Dakle, nije bitno imati veliki broj članova, ali je bitno imati kvalitetne ljude. Imate struku, to morate imati. Ako mislite raditi u politici ozbiljno i ozbiljno rješavati probleme, morate imati stručne, elokventne i sposobne ljude. I kako vam to za sad ide? Imate pa ide nam dobro, ide nam dobro. I u kojim područjima mislite da biste se mogli probiti, sa kakvim idejama točno? Evo, neke ste nam izložili, ali... To je promet, na lokalu. Nije da smo ih čuli prvi put. Ma gledajte, na lokalu možemo odgovarati na sva pitanja. To su komunalni izbori, naše članstvo će sa terena donijeti probleme, mi ćemo to sve skupa sažeti. Na izbore neće izaći niko ko ne bude imao program. Bez obzira što ima podružnice, što se formira, ako ne donese program, neće moći izaći na izbore. Dakle, izlazite na lokalne izbore? Da. Imate li možda nekog kandidata za gradonačelnika? Za gradonačelnika još uvijek nemamo kandidata, ali vrlo izvjesno da ćemo ga imati. Što tražite konkretno? Pa, nekoga od svojih članova pokušavate natjerati tu jednu osobu da se žrtvuje pa stane pod medijsko svjetlo koje zna biti dosta ovako opasno? Otprilike tako. I za što ćete još ćemo to držati malo u tajnosti.
Pa zapravo nismo 100% sigurni. Evo, ja sam se nadala nekoj ekskluzivi u emisiji 1 na 1, ali evo... To je malo još rano, ali... Pa evo, i velike političke stranke još ne znaju koga će kandidirati. Koga će HDZ kandidirati? Mato Franković je otišao u Sabor, ili tako? Ali nije isključio opciju da se kandidira za gradonačelnika. To je bio ozbiljan kandidat za gradonačelnika i šteta je da nije pobjedio. U malo je prošao. Vi ste ga dosta podržavali. Jesam. Što ako se sad opet on kandidira, evo vi ste sad u drugoj stranci, hoćete li koalirati možda sa HDZ-om? Zavisi hoće li podržati naš program, možda budemo i razgovarali s njima, ali on se neće kandidirati, otišao u Sabor, jel? Mislite da će se odreći? A, ne pitam se ja. Pita se gospodin Franković, pita se cijeli HDZ i sam je tako rekao da će stranka. Franković je jako dosta angažiran i on će se na koncu vjerojatno odlučiti gdje će ići, ali je uistinu dosta angažiran. Sad je saborski zastupnik, on radi jedan posao dosta ozbiljan u Marini, tamo je počelo nekakve promjene. Inače, ti mladi ljudi kad dođu, oni se vole dokazati, tako je i on. Predsjednik je gradskog vijeća, previše je angažiran i jednostavno će morati malo neke stvari otkačiti. Ali mi smo isto u Modesu se slažemo da se ljudi ne angažiraju previše. E, vijećnik sam ovdje, vijećnik sam ovdje, ovdje sam u upravnom vijeću, pa svugdje si. Ima li neko drugi? Dakle, treba poziciju po poziciji. Ma naravno. I onda ćete kvalitetnije to odraditi. Namiravate li ući u gradsko vijeće? Da. Ja osobno ne, jer ne mogu. ne živim ali tu. Na koje, mislim, ali ja Modes će u ući u gradsko Modesa. Vijeće. To nam je, naravno... I na kojoj strani biste sjedali? Evo, spomenuli smo kako se zapravo divite. Evo, gospodinu Matu Frankoviću, znači li to da biste bili u koaliciji sa HDZ-om? Dakle, sjedali biste na toj strani ili bi to bila neka sredina ovako gdje trenutno sjede pripadnici kandidacijske liste grupe birača Srđe Grad? Ne znam uopće gdje bi mi tamo sjedali. I ko na kraju uopće odlučiva kako se ondje sjedi? Dobro, ja sam mene rekla, to naljutilo, ja kad sam došao prvi put, naljutilo me, mi smo došli negdje tamo pri kraju, nismo se htjeli gurati i onda su nam rekli, vi sjedite ovdje, on tamo kod kamere. Mislim da znate na što sam to što mislim. Da, šalim se. Ma gledajte, mi definitivno nećemo sjedati s SDP-om. Dakle, postoji mogućnost da koalirate sa HDZ-om? Pa ne vjerujem, ali može svašta se dogoditi. Ne isključujete tu mogućnost? Ma, ne isključujemo nikakvu mogućnost. Tek ste osnovani, ne želite vidjeti koliko ste jaki sami? Ma mislim da ćemo to prvo napraviti, da. Da ćemo vidjeti koliko smo jaki sami i da ćemo sami izići na izbore. Nećemo uspjeti zaokružiti sve, još je malo vremena, ali ćemo izaći u 10 jedinica lokalne samouprave i imat ćemo svoju listu za županijsku skupštinu. Dakle, bit ćete spremni i dovoljno vam je vremena za pripremu i sve. Pa mi smo manje više već dosta toga ranije bili pripremili. Ovo je samo jedna pretumbacija koja se dogodila. Teška je ona i nosit će nekakve određene posljedice i štete sigurno. Ali mi smo radili jedna ekipica već dugo na tome i sad još to treba malo popuniti, završiti tako. Eto, pokušati još doći u neku lokalnu samoupravu koju nismo. Mislim, predizborne kampanje kreću dosta rano. Evo sad još imamo nekih 7-8 mjeseci do izbora. Je li vrijeme sad već za krenuti u kampanju? Već su krenuli. Neko se danas našalio i rekao je da je predsjednik DDS-a već otišao na Bosan, ugore na Žarkovicu i donio ovog kućnog ljubimca. I kao oni već to prezentiraju kao predizbornu kampanju, a možda to i nije tako, možda čovjek samo htio kupiti. Ali izgleda da je stvarno krenula kampanja. A Modes kaže on u kampanju? Pa Modes je u kampanji već, evo, večeras ovdje s vama. A vidjet ćemo koliko će vam biti dobar rezultat kampanje svakako nakon same emisije. Ono što je zanimljivo, spominjali ste i sami mlade, uključivanje i slično. Spomenut ćemo samo jednu tiskovnu konferenciju od prije, ako se ne varam, godinu i pol do dvije. Kada je gospar Šimunović na toj istoj konferenciji gdje ste i vi sami bili, rekao kako je cilj HSP-a dr. Ante Starčevića smijeniti Ivu Josipovića i Zorana Milanovića. Konkretne riječi koje je on iskoristio bile su da Hrvatska zaslužuje više od ateista i agnostika. Niste ga demantirali, jer to znači da se slažete s njim? Pa ne slažem se ja u puno stvari s njim i to je jedan razlog zašto smo mi otišli od njega. Jer jedan dio je otišao baš od njega, ne samo od stranke. A ovo što je rekao, dobro je rekao. Rijetko on dobro reče, ali... Slažete se s time? Da, da. Dakle, Hrvatskom gradom, županijom, svejedno, ne može upravljati nitko tko nije katolik. Ma može, ali Hrvatska ne zaslužuje predsjednika koji nije katolik. Nas je 90%
katolika, tako se izjašnjavamo, 90%. I sad od 90% nas mi ne možemo naći predsjednika, nego moramo naći baš agnostika. Pa ja ne mogu vjerovati da se to uopće događa. A to što je gospar Ivo Josipović izuzetno kvalificiran, to vas ne zanima? A ne znam zašto je on kvalificiran. Što je on to pokazao u svom mandatu pa da je dobro napravio? Ne govorim o mandatu, govorim o onome što mu piše, na primjer, u životopisu. Pa životopis, što je jedan životopis? Pa životopisi su... Ne vjerujete u škole? U životopise, da, ja vjerujem u škole, ali ne u životopise. Sklada glazbu i slično. Pa ne u životopise. Sklada glazbu, sve to lijepo. Ali životopis... Pa nekome se bilo najteže roditi. I sve drugo je imao. I mogao je završiti 5 fakulteta. A neko je sa torbicom preko leđa išao na fakultet da ga završi. I oni imaju slično životopise. Dakle, životopis nije sve u životu. Tako je Josipović, on meni nije pokazao ništa kao predsjednik. Nisam vidio nikakve promjene. Nevezano za njegovu vjeru? Ma ne, nevezano za vjeru, uopće ne gledam na to. Nego na ono što je radio. Ne vidim ništa. Ali sad ste rekli da Hrvatska ne može imati nikoga osim katolika. Ma ne kažem da ne može, ali je šteta da nema. 90% katolika... A po čemu je jedan katolik koji ima apsolutno iste škole drugačije od jednog, recimo, ateista? Ma to ako isto, ovako to gledajte. Iste škole, ako su pokazali slične rezultate... Trebamo li mi imati u gradu Dubrovniku gradonačelnika iz Crne Gore? Trebamo li ga imati iz Crne Gore? Govorimo sad o pripadnosti i određene države. Možemo li ga imati negdje od drugo, nije važno. To je slična stvar. Tako isto, katolička smo zemlja i sad moramo imati predsjednika, pa baš smo naši agnostika, 90% nas. Kako ne možemo svoga? Ispadamo da smo mi svoga. Katolici. Znači da ljudi koji su ateisti i agnostici nisu Hrvati. Ma jesu Hrvati, ne kažem ja to. A ko je onda naš? A gledajte, ali ko je nas 90%. 90% je katolika. I katolik ne može, mi kao katolici ne možemo imati kandidata na izborima. Ne možemo imati kandidata za izborima koji će pobijediti, Josipović će pobijediti. A što bi se onda sa manjinama? Izbacili ih iz Hrvatske? To bi isto potrošili jednu emisiju na te manjine. Tu. Pa ne znam da li bi ih izbacio. Ljudi koji su rođeni i odrasli u Hrvatskoj, a nisu katolici. Ma ne bi ih izbacio, gledajte. Nisu Hrvati, ali, zašto neko ko dođe iz neke druge sredine i u Hrvatskoj je manjina? Zašto se on ne prilagodi i ne živi tu nekakvim... Normalno, sa životom koji živimo mi svi ostali. A kakvoj vrsti prilagodbe govorimo? Pa ne znam, da prihvati nekakve običaje. Ne kažem na da prihvati... primjer, koje običaje? Pa ne znam, evo sad dođe neko ovdje iz nekog, ne znam, iz Poljske i sad ćemo nama ovdje svoje običaje nametati i tako dalje. Pa na koncu konca pogledajte izbore sad za parlament. Kako se ulazi u parlament sa liste manjina. Treba im koliko? 1000 i nešto glasova. A Hrvatu koliko treba? 10.000 glasova. Nisu u čistoj poziciji. Pa oni su u boljoj poziciji od Hrvata manjine. Ja bi njih samo izjednačio... izuzetno malo. Ma ja bi njih samo izjednačio s Hrvatima, ništa drugo. Eto, da imaju isto kao i mi. Spomenimo još samo jednu stvar, a to je da ste se, dakle, kao što smo rekli, zalagali za smjenu gospodina Iva Josipovića i se tako zagovarali ste pobjedu gospođe Kolinde Grabar-Kitarović na predsjedničkim izborima. Naravno, ona je u tome i uspjela. Međutim, statistike koje izlaze gotovo, recimo, jednom mjesečno, pokazuju da nije stekla popularnost kakvu je imao gospar Ivo Josipović. Kako to onda komentirate? Ma ko je to objavio da nema popularnost kao Ivo Josipović? Imaju izuzetno precizna statistika koje pokazuju da je popularnost predsjednice, možda je to tome uzrok i svakakva turbulentna događanja, naravno, u državi. Ali ja govorim konkretno o mjestu predsjednika. Evo, ona je katolkinja, on nije... Ona je meni puno kvalitetnija predsjednica od Josipovića. Puno kvalitetnija. Nemjerivo je to uopće. Dakle, to što nije dovoljno popularno... Ma ona je stručna i sposobna osoba, pa pokazala je to svojim životom, svojim radom. Mislim da imamo dobru predsjednicu, da trebamo biti ponosni. Ma, na kraju krajeva nije Josipović naš bio loš, ali ne može se to mjeriti sa... A, napokon, izvukli smo od vas da kažete da nije bio loš. A nije bio toliko loš. Onako maksimum. Za kraj samo jedno pitanje. Koje su vaše osobne ambicije? Već ste nam prethodno rekli ne želite biti predsjednik. Ne. Dakle, lokalna razina... Lokalna razina. Koliko visoko na lokalnoj razini? Samo lokalna razina. Gradonačelničko mjesto, župan? Ne, to neću se kandidirati. Ali neko od naših hoće i ja ću ga podržati. Ja ću ovako malo iz logistike to pokušati. Netko vaš, onako Hrvat, pravi katolik? Ne, nego mislim neko naš iz Modesa, to hoću reći. Ali koji mora biti katolik? Pa ne mora. Mi u Modesu imamo Bošnjaka.
Eto, vidite, to je jako zanimljivo. A mislite da bi katolik trebao upravljati državom? Pa bi. Ali bi trebao Bošnjak. Nemojte mene pitati, ovo je moja emisija. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam što ste nas pozvali. Poštovani gledatelji, nadam se da ste uživali u emisiji. Ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije.